Ako tražite znakove Isusovog dolaska, na pravom ste mjestu. U ovom videu istražit ćemo znakove koji upućuju na to da Isus Krist uskoro dolazi. Pa krenimo. Isus je u Matejevom evanđelju predvidio porast ratova i glasina u ratovima. Svjedoci smo sve većeg broja sukoba i napetosti u raznim dijelovima svijeta. Ovi događaji u kombinaciji s terorizmom i oružanim sukobima pokazuju da svijet ide u smjeru koji je Isus predvidio. Biblija nam govori i o porastu prirodnih katastrofa kao znak skorog dolaska Isusa Krista. Isus je prorokovao o potresima, gladi i epidemijama. Danas smo svjedoci sve većeg broja prirodnih katastrofa, poput požara, suša, poplava i snažnih oluja, kao i bolesti i pandemija. Društvo postaje sve više relativističko, a moralne vrijednosti se urušavaju. Ovaj trend je u skladu s onim što je apostol Pavao opisao u 2. Timoteju, gdje navodi da će u posljednjim danima ljudi biti sebični, pohlepni, bezbožni i bez ljubavi. U Mateju 24.11 Isus upozorava na pojavu lažnih proroka koji će zavesti mnoge. Danas vidimo mnoge vođe i učitelje koji iznose lažne teorije i učenja koja odvode ljude od istine. U Mateju 24.14 Isus navodi da će evanđelje biti propovjedano po cijelom svijetu prije njegovog povratka. Danas, zahvaljujući tehnologiji i internetu, evanđelje se širi brže i dalje nego ikada prije. Ljudi iz svih zemalja imaju pristup Božjoj riječi, a mnogi dolaze do spoznaje istine. Ovaj globalni doseg evanđelja pokazuje da se Isusov dolazak približava. Biblija predviđa da će Izrael i Jeruzalem igrati ključnu ulogu u posljednjim danima. Isus je u Luki 21.24 govorio o ponovnom okupljanju Izraela što se dogodilo 1948. godine. Napetosti oko Jeruzalema i Bliskog istoka pokazuju da se ova proročanstva ispunjavaju pred našim očima. Otkrivenje 13 govori o usponu Antikrista i njegove globalnoj vlasti. Danas vidimo kako se svjetske organizacije, političke strukture i financijski sustavi sve više povezuju, čime se postavlja temelj za ovaj proročki sustav. U 1. Timoteju 4.1 Pavao upozorava na to da će u posljednjim danima ljudi slijediti zavodljive duhove i učenja demona. Sve veći interes za duhovnost, okultizam i ezoterične prakse ukazuje na to da se ovo proročanstvo ispunjava. Svi ovi znakovi ukazuju na to da se Isusov dolazak približava. Sada je vrijeme da se pripremimo, pokajemo se za svoje grijehe, prihvatimo Isusa Krista kao svoga spasitelja i živimo život u skladu s Božjom voljom. Ako još niste, pozivamo vas da otvorite svoje srce Isusu i dopustite mu da vas ispuni svojom ljubavlju i milošću. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidio, molimo vas da ga podijelite s prijateljima i obitelji kako bi i oni mogli saznati o znakovima koji upućuju na Isusov dolazak. Do sljedećeg puta neka vas Bog blagoslovi.